Glavna točka našeg programa su saborske privilegije za običnog malog čovjeka, a ne samo za karijerne političare. Trenutno samo ti koji su karijerni političari uživaju u svim čarima saborskih mandata. Stranka Ivana Pernara je stranka naroda i mi smo obične građane stavili u centar i njima smo dali priliku da i oni u tome uživaju. Ja molim svoje kolege sve da se predstave radi čega su oni ovdje danas sa mnom i evo predlažem kolega Lamon prvi. Slobodno. Može. Ja sam Leonardo i ja sam ovdje došao kao predstavnik mladih. Ovdje sam došao podržati Ivana Pernara, on je jedini koji zapravo zastupa mlade i došao sam reći da ću ja biti isto voditelj prve izborne jedinice u stranci Ivana Pernara. Hvala. Maminjo, ili, dobar dan svim građanima Republike Hrvatske. Ja sam Leo Alagić, poznati kao Maminjo. I htio sam vam svima reći da mi nismo ovdje došli glumiti nikakvu zezanciju, iako smo influenceri. Mi smo ovdje došli po mandati, došli smo pobijediti. A glavna stvar za koju ću se ja zalagati, kao što se vidi po mojoj odjeći, je ta da odijelo ne čini čovjeka. I eto, to je to. Goranka. Ja sam Goranka Dorotić, profesorica sa matematike. I mene hrvatsko pravosuđe progoni zato što sam izjavila da je mladima bolje da rade sklekove nego da idu na gej parade. I Ivan Pernar je jedini političar u Hrvatskoj koji se bori za slobodu govora i zato idem na izbore s njim. Evo, može doktor. Moje ime je doktor Herman Vukušić i prije nešto malo više godine dana točno ispod ove ploče sam bio osuđivan od strane ekstremne ljevice zbog svoje borbe protiv transrodne ideologije koja uzima svoje žrtve u Hrvatskoj i zato sam uz Ivana Pernara tu borbu nastavljam i danas, zajedno s njim. Žučko. Ja sam Josip Žučko, znači ja sam ovdje za legalizaciju trave i to se nigdje ne može dalje ispuniti nego kod Ivana Pernara u njegovoj stranci, jer ovdje imamo pravo glasa. Hvala. Dobar večer svima, ja sam Lidija Ferenčak, inženjerka sa medicinske radiologije. Želimo da Hrvatska postane pravna država i želimo snažne reforme. Želimo da svi građani budu sretni. I to je to. To je to. Ako može, i zadovoljni, i kvalitetniji život za sve. Pozdrav svima, ja sam Daniel Mijatović, dolazim iz Zadra. Kandidat sam nezavisni na listi Ivana Pernara. Biću nositelj 9. jedinice i kandidirao sam se na izbore zato što sam zabrinut duboko ne samo sa stanjem u državi Hrvatskoj, nego sam duboko zabrinut i sa stanjem svijeta i smjerom u kojem ovaj svijet ide i borit ću se protiv svih nametnutih i loših ideologija, zastupat ću svoja uvjerenja koja su čvrsta. Ivan je Pernar jedini čovjek koji mi je dao priliku da budem ono što jesam u njegovoj stranci, da ne budem kontroliran, da me niko ne drži u svojoj šaci i zato sam se odlučio ići preko njegove liste. Hvala. Evo, može gospodin Šebalj, slobodno. Ja sam Gordan Šebalj, hrvatski branitelj, hrvatski ratni vojni invalid, čovjek koji se bori za sve moje suborce koji su dali živote za ovu Hrvatsku, koja nije onakva kako smo mi stvarali 91. nego je potpuno drugačija. Ja sam tu da probudim svijest kod svojih suboraca, kod mladosti. Zato sam tu sa Pernarom, zato što ima puno mladih. Jednostavno, na nama je ponovo da se borimo za Hrvatsku i da je ga vratimo na onaj pravi put koji smo odradili 91. godine, koja je bila veličanstvena, koja je bila povijesna. Znači, mi smo generacija koja je ostvarila tisućljetni san, stvorila je Hrvatsku državu koju danas vladajuće klike vode u propast. To nije ono što smo mi, za što smo se borili, što smo napravili, to je sve potpuno drugačije. Znači, od rodne ideologije, od svih nametanja globalističke agende do našeg domovinskog rata koji je potpuno zanemaren. Upamtite, 4000 ljudi iz domovinskog rata se ubilo, znači cijela brigada je nestala, nitko po tom pitanju ne poduzima nikakve mjere da se to zaustavi. Znači, nikog nije briga što se na svakodnevnoj bazi od 6 do 8 branitelja umire.
Ja sam tu da to zaustavim, da vratim stvari na otvorničke postavke i daću sve od sebe, jer ja imam pravo na to, ja sam stvorio ovu Hrvatsku, Hrvatska je moje dijete i želim je ostaviti ovima mladima onako kako treba biti. Hvala. Gospodine Vjatića, vi ste tu. Lijep pozdrav svima, moje ime je Dejan Kljajić. Ja sam trenutno zastupnik u Skupštini grada Zagreba ispred stranke Bandić Milan 365 i budući saborski zastupnik zajedno sa Ivanom Pernarom. Moj jedini zadatak je da spriječim da Hrvatska postane grad, odnosno država slučaj, kao što je postao grad Zagreb slučaj, zahvaljujući ekipi iz platforme Ne možemo i SDP. Ja sam Kristijan Marković, poznati kao Spojena obrva, druga izborna jedinica, broj 2. Nažalost, drugi sam i ko žena, kad smo već kod broja 2, ali nadam se da će se to promijeniti 17.4. u stranci Ivana Pernara. Ja sam Marko Klišanić, bivši član Hrvatskih suverenista, a prešao sam kod Ivana Pernara i u njegovu stranku da pokažemo da i mi mali ljudi možemo izaći na ovu veliku pozornicu i pokazati što znamo. To je to. Hvala.